Stojimo ovdje na Damašćanskim vratima u starom gradu Jeruzalema, gdje deseci tisuća Izraelaca sudjeluju u maršu zastava povodom Dana Jeruzalema kako bi obilježili 59 godina od ponovnog ujedinjenja Jeruzalema. Kao što možete vidjeti, atmosfera je vrlo svečana, ali istovremeno je prisutno i jako osiguranje. Kao i posljednjih godina, događaj su obilježili sukobi i napetosti između pretežno nacionalno-religijskih sudionika i Palestinaca u starom gradu. I ove godine, nažalost, marš zastava obilježen je sukobima između Židova i Palestinaca u muslimanskoj četvrti. Mislim na visoke napetosti koje prate ono što bi trebala biti radosna prigoda. Policija kaže da je 13 osoba uhićeno nakon sukoba. Iako je ovo nacionalni događaj, većina sudionika festivala su vjerski nacionalisti. Mnogi pozivaju na izgradnju drevnog hrama. Pokušaj organiziranja alternativnih liberalnih događaja nisu se ostvarili ove godine, što dodatno naglašava izrazito politički nabijen karakter ovog marša zastava.